samom srcu Splita, centru Dioklecijanove palače, spomeniku rimskog graditeljstva iz kasne antike i sjecištu dvaju pravaca Dekumanusa i Karda, otvara se predivan trg okružen kolonadama. Opisan i prepričan nebrojeno puta, nalazi se u sjeni zvonika katedrale Svetog Dujma s istoka, a sa zapada ga zaklanjaju palače splitskih plemićkih obitelji Grizogono, Ćipići i Skočibučić. Upravo u palači poznatoj pod nazivom Skočibučić Lukaris, danas se nalazi riznica splitske katedrale. Kao i druge splitske palače, nemoguće ju je staviti samo u jedno umjetničko povijesno razdoblje ili je pripisati dijelu jednog autora. U prizemlju današnje palače nailazimo na ostatke antičkog hrama iz 4. stoljeća koji se pripisuje božici Kibeli. Prilikom istraživanja u drugoj polovici 20. stoljeća pronađena je kripta hrama i stilobat te ulomak vijenca i dva ulomka kasetona periptera. Hram je bio kružnog oblika. Identičan hram ovome iz prostora palače Skočibučić Lukaris nalazi se u prizemlju kavane Luksor na peristilu. Početak gradnje palače ne može se točno datirati, no praćenjem kamene plastike uklopljene u njeno zdanje možemo zamijetiti da je najraniji sloj romanički, a nalazi se na prvom katu palače. Istočno pročelje palače, okrenuto prema katedrali Svetog Dujma, najveće je preinake zadobilo u razdoblju renesanse. Tada je pročelje dobilo nove otvore, reprezentativni ulazni portal, prozore na prvom katu i balkon na drugom katu. Prenamjena prostora palače u muzejski prostor započela je 2000-ih godina i trajala je oko 17 godina, da bi napokon 30. rujna na blagdan Svetog Jeronima prostor nove riznice Splitske prvostolnice napokon zasjao i postao centar sakralne umjetnosti u ovom dijelu Hrvatske. Inventar riznice proteže se od antike pa sve do druge polovice 18. stoljeća. Veliki dio umjetnina još nije izložen i čeka da se ostatak istočnog dijela palače jednog dana pripoji riznici i stvori jednu cjelinu koja ima namjenu čuvati kulturno, duhovno i umjetničko nasljeđe Splita i Hrvatske. Jer zaista to je i namjena ove riznice da se ponajprije naši mještani i gosti upoznaju s dugom tradicijom koja je zastupljena na ovim prostorima, a koju je crkva njegovala i očuvala. Koncept i postav riznice Splitske katedrale osmislila je Vanja Kovačić. Kroz prizemlje i dva kata zastupljena su umjetnička razdoblja od antike pa sve do kasnog baroka. U prizemlju riznice, na samom ulazu, nalazi se izložba koja prati razvoj istraživanja o katedrali Svetog Dujma. Zastupljene su videoprojekcije koje nam donose detaljan prikaz nastanka palače i s kojim se zaokružuje priča o antičkim nalazima u prostoru riznice gdje se nalaze ostaci već spomenutog hrama Božice Kibele. Kult koji se proširio sve do naših prostora u antičko doba s prostora Male Azije, a štovala se kao božica plodnosti i zemlje i bila je pandan božicama poput Geje ili Demetre. Danas ostaci tog kružnog hrama leže u lapidariju riznice, a postoje naznake da je nekoć i taj hram možda doživio prenamjenu poput krstionice Svetog Ivana, jer je u kripti hrama pronađen zabat ranokršćanske oltarne pregrade. Uz antičke i predromaničke kamene ulomke koji su pronađeni u prostoru katedrale i njenog okoliša, prizemlje ima i multimedijsku opremu koja prati najnovije trendove zastupljene u muzejskim izložbenim prostorima, poput animiranog mappinga koji pomoću lasera izvodi projekciju na zidu i na zabavan način gledatelje upoznaje s predromaničkim dijelovima oltarne pregrade i njenom namjenom.
drugom dijelu prizemlja također je zastupljena kamena plastika. Prostor ispunjavaju nadgrobne ploče poznatih ličnosti iz hrvatske povijesti, poput nadbiskupa Petra Diškovića iz druge polovice 14. stoljeća, koji je ušao u dominikanski samostan u ranoj mladosti. Uz njegovu se nadgrobnu ploču nalazi i nadgrobna ploča poljičkog kneza Žarka Dražojevića, koji se istaknuo u ratovanju protiv Osmanlija krajem 15. stoljeća. Dno prostorije krasi prekrasni kameni oltar s početka 16. stoljeća iz Marijanske crkvice Gospe od Betlema s prikazom Kristova rođenja u donjem dijelu i likovima Svetog Jere i Svetog Antuna Pustinjaka, dok je u gornjem dijelu kamenog oltara scena Kristova raspeća. Po izlasku iz prostorije, pogled nam se svraća na kip Bogorodice Sućutne iz prve polovice 15. stoljeća, koja u rukama pridržava mrtvo tijelo svoga sina. Kip je dugo stajao u crkvi Svetog Križa, a tamo se danas nalazi replika. Po izlasku iz prostorije, stepenište nas vodi na prvi kat riznice, gdje se nalaze dvije prostorije koje otkrivaju najvrijednije eksponate iz područja slikarstva, umjetničkog zanata, tekstila i rukopisa. Prostorija na istočnoj strani, prema katedrali Svetog Dujma, posjetiteljima otkriva tri splitske ikone, Gospod Žnjana, Zvonika i Sustipana. Neprocjenjiva vrijednost ovih eksponata nije samo u materijalnoj, već i u duhovnoj vrijednosti. To su ikone Gospa ispred kojih su generacije i generacije vjernika molile i polagale zavjete u svojim nedaćama, u sreći i tuzi. Iako već dugo vremena nisu u obrednoj upotrebi, to ne umanjuje njihov značaj. Ovdje se čuva faksimil splitskog evangelijara, Evangelarium Spalatense, hrvatska najstarija i najsvetija knjiga. Iz razdoblja predgutenbergovske ere, evangelijar sadrži sva četiri evanđelja prepisana u cijelosti, a njegov naziv, splitski, proizlazi iz mjesta njegova pronalaska. Pisan je poluncijalom, latinskim pismom koje začetke ima još u rimsko doba, a u aktivnoj uporabi bilo od 5. do 9. stoljeća. Osnovni tekst splitskog evangelijara čini dio biblijskog korpusa, odnosno četiri evanđelja, Matej, Marko, Luka i Ivan, s prolozima i kratkim sadržajem sekcija evanđelja. Uz tekst četiri evanđelja vezuju se i bilješke pisane rimskom kurzivnom minuskulom, dok su na prazne listove tijekom vremena upisivani različiti kasniji dodaci, tipični srednjovjekovnim pismima, Beneventanom, Karolinom i Gotikom, ali i na grčkom jeziku latiničnim pismom. Riječ je tu o prisegama splitskih sufragana od 11. do 13. stoljeća. Uz spomenute prisege zapisano je nekoliko diplomatičkih zapisa, dijelovi evanđelja te najava Uskrsa. Evanđelistar je do današnjeg dana predmet mnogih istraživanja, kako domaćih, tako i stranih znanstvenika, još od konca 19. stoljeća. U sjeverozapadnom dijelu prvog kata zastupljene su umjetnine iz kasnog srednjeg vijeka. Po dolasku pogled nam pada na centralnu oktogonalnu vitrinu s moćnicima u obliku svetačkih glava, čijim prostorom dominira središnji lik, suzaštitnik grada Splita, Sveti Anastazije, ili kako ga mi od milja zovemo, Sveti Staš.
u samom dnu prostorije iza moćnika Svetog Staša i drugih svetaca, u tami se nazire ruho splitskog klera, paršunom presvučene misnice i dalmatika s ručno izvezenim biblijskim scenama. Tu su i izuzetni primjerci metalnih predmeta poput kaleža, kostarica, medaljona i biskupske kopče s dragim kamenjem i pozlatom, bogatim ukrasima i minijaturnim prikazima kršćanskih motiva. Drugi kat postava riznice Splitske katedrale raspodijeljen je u dvije prostorije. Prva je renesansna i obuhvaća umjetnine nastale kroz 15. i početak 16. stoljeća, dok je u drugoj baroknoj prostoriji vremenski period nastanka umjetnina vezan za 17. i 18. stoljeće. Vrijedna slikarska platna s biblijskim motivima, karakterističnim za vrijeme i mjesto nastanka, obuhvaćaju dijela umjetnika Juana Bosquetusa, Antonija Vasilakija, Matea Pončuna i drugih. Ovdje se čuvaju obredni kodeksi nadbiskupa Bartolomea Averoldija, antifonari i psaltiri. Obredni kodeksi potječu iz sjeverne Italije iz kruga mletačko-padovanskih minijaturista i radionica Ferrare s renesansnim odlikama minijatura i vitica. Posjet ćemo zaključiti ciklusom portreta svetaca i povijesnih osoba. Oni su djelo Matea Ponconija Pončuna, mletačkog slikara. Ponconi se školovao u radionicama Palme i Peranda. Za Splitsku katedralu naslikao je portrete svetog Franje Asiškog, svetog Dujma, svete Katarine Sijenske, svetog Lorenca Giustinijana i povijesnih ličnosti, pape Pavla V. i pape Urbana VIII. Barberinija. Ova djela su širila duh katoličke obnove s orijentacijom na domaće mučenike, ali i utemeljitelje crkvenog života. Tradicija splitskih nadbiskupa da očuvaju minula vremena i grade za buduće naraštaje i dalje živi. Duhovna, povijesna i umjetnička dobra značajna su za našu kulturu i baštinu, a dragulj u srcu katedralnog sklopa je današnja riznica Splitske katedrale u palači Skočibučić Lukaris. Crkva je oduvijek na ovim prostorima bila zaštitnica naroda i svega što čini jedan narod od njegove religije, jezika pa nadalje. Upravo o tome tiho zbori postav riznice kroz svaki potez kista, nit konca ili udarac dlijeta.